čitaj, gledaj, slušaj. Tom najavom su nas pozivali na ovogodišnji festival Poligon. Zapravo smo impresionirani u vremenu kada se i puno veći događaji gase i vraćaju, kako Poligon ima kontinuitet i što je još važnije, ima svoj stil. Nije sve bazirano na internim književnim temama i druženjima. Radi se i na dodatnoj promociji, što nam je u razgovoru pojasnio idejni zaštitnik te jedan od organizatora. Na otprilike polovici smo festivala Poligon, sa mnom je društvu, a tko drugi nego Mirko Božić koji će nam najbolje reći kako protiče ova godina, gdje vodiš goste, gdje ćete ići sutra, vidim da ugodno časkate ovdje u Kalamusu. Jeste, imali smo lani zanimljivo, vrlo zanimljivo dešavanje, a ove godine evo još bolje, da se pohvalim, otvaranje proteklo vrhunski, naši autori iz Srbije, iz Austrije, vrhunski Goran Matović koji je jučer stvarno oduševio cijelu salu u Kosači. Večeras imamo priliku ovdje čuti Ivana Hercega iz Zagreba i moju malenkost. Imamo uvijek običaj drugi dan festivala ujutro posjetiti mostarske škole gdje napravimo neko prigodno druženje sa učenicima jer je to u principu u cilju odgajanja publike. Taj mi se dio posebno sviđa. Da. U kojim školama ste bili, u koje škole ćete ići, je li se uspjelo to realizirati? Pa ovako, bili smo u četvrtoj osnovnoj, tu je Goran Matović bio, bili smo u drugoj gimnaziji gdje je bio Ivan Herceg i ja sam bio u 10. osnovnoj školi. Sva tri predavanja su protekla odlično, ravnateljica četvrte osnovne je skakala od radosti, zvala me kasnije da se zahvali što je Matović došao. Ako je netko majstor interpretacije, onda je to Matović. Apsolutno se slažem. I evo, kako da kažem, znači mi imamo, kao i uvijek, imamo vrlo važan element promocije naše Hercegovine i nekih vrijednosti koje nisu samo prirodne, nego i kulturološke. Sutradan putujemo u muzej na Humcu i u goste u vinariju Brkić u Čitluku. Mogu reći da je to uvijek jedan od ovih highlighta cijelog programa i koje gosti onda na kraju ponesu sa sobom kao jedno lijepo sjećanje. Danas smo bili u Ljetnikovcu Radobolja i to isto bio jedan ovakav trenutak za lijepo sjećanje jer je bio jedan vrlo obiman ručak, ajmo tako. Sjećanje, ali i onaj fail koji će ih nekada vratiti u Mostar. Hoće svakako, to mi je jedan od ciljeva. Naravno, puno tih ljudi se na kraju vrati u Mostar, oni su naša najbolja reklama. Imamo gosta iz Srbije, Sinišu Tucića, koji ima cerebralnu paralizu, kojem je ovo prvo gostovanje na nekom festivalu. I koji je pun prekrasnih dojmova i mislim da će se opet vratiti u Mostar, tako da definitivno pokazujemo jednu sposobnost za inkluziju ne samo naših ovdje građana, nego i pisaca izvana i ljudi sa svim vrstama i potencijala i problema. I još ako zaživi najavljivana 2024. Za festival bismo mogli po sastavu gosti ukazati da je međunarodnog karaktera. Mnogi poznati su gostovali ovdje, a drugima je Mostar bio odskočna daska za dalje. Važna komponenta je njegov multimedijalni karakter. Ako niste slušali ovogodišnje goste, mogli ste o njima čitati u objavama koje su pratile Poligon. Od Siniše Tucića iz Novog Sada, koji pomjera granice umjetnosti bez obzira na fizičke nedostatke, do Ivana Hercega iz Zagreba, čije su pjesme prevođene na poljski, mađarski, makedonski, bugarski, slovenski i engleski jezik, a nama je pokušao približiti ono što radi. Ako površno googlate i upišete Ivan Herceg, odeće vas sve na glumca Ivana Hercega. Ako malo dublje zagrebete, onda možete doći i do pjesnika Ivana Hercega, koji je moj sugovornik danas. Pa tko zna koji sam ja novinar koji sjedi preko puta. Možda neće biti originalan, ali drago mi je što ćemo razgovarati. Vi ste gost ovogodišnjega Poligona, dolazite nam preko granice iz Hrvatske. Dobro nam došlo, što drugo reći? Hvala lijepa, baš se ugodno osjećam ovdje i to što Google stalno izbacuje tog glumca nema veze. Oni koji znaju upišu uvijek kraj mojeg imena poezija ili pjesnik i onda imaju što čitati. A mogu pisati i proza, jel tako, od prije ne znam koliko godina? Pa mogu. Dakle, objavio sam i uz više knjiga pjesama i jednu knjigu kratkih priča 2011.
Da. Što se tiče poezije, to možemo otvoreno kazati, podcijenjena malo, nekako. Ljudi će radije pročitati dobar krimi roman, radije će se navući na neku možda istinitu priču, ali za poeziju, ja prvi, kako biste vi meni, pod navodnicima, prodali poeziju? Evo, jednom ste, ako se ne varam, kazali, ipak je to možda za određeni krug ljudi, nije poezija za svakoga. Ali kako, kada želite nekome pojasniti njezinu vrijednost, može li se to uopće ispričati ili to čovjek treba sam doći do toga da mu bude poezija zanimljiva? Pa mislim da je to dosta pitanje afiniteta. Znači, ako netko ima sklonost, volju, želju, ako vidi neku ljepotu u tim stihovima, onda je to u redu. Naravno, može se nekome približiti, nekako na neki način pokušati objasniti barem što je to lijepo, koja je to ljepota u stihovima. Ali ako čovjek nema onu osnovnu želju, to je onda teško. No kako bih ja to napravio, ja bih možda rekao, nemojte se bojati poezije. Ima i pristupačne poezije, nije sva poezija hermetična, nije sve u poeziji teško. Ako uđete u svijet, onda vam se otvaraju nove vidice. Ako ne želite upoznati, otvoriti prozor, onda i nema ništa. Da. Dakle, u poeziji stvarno ima velike ljepote. To je jedan veliki prostor slobode. Ja to uvijek tako govorim, kažem, objašnjavam. Dakle, vi kad uđete u pjesmu, vi ste u nekom paralelnom svijetu. Barem se ja tako osjećam. E sad, naravno da smo svi svjesni toga da će svi radije pročitati nekakav roman, da će svi radije otići u kino ili doma pustiti film na DVD-u, ali mislim da je poezija jako važna zapravo i za književnost određene države, da je važna za jezik, da je važna općenito za, ajmo tako reći, misaoni sklop jednog naroda. Dvostruki život. Plutamo po svijetu u kojem se ne govore imena, ni razlozi nesreće. Šuti se iz daljine i blizine. Govoriš na svojoj strani kreveta, na svojoj strani života, koji sastavljaš i rastavljaš kao masku za sjene pod našim ukočenim tijelima. Priznajem, i za mene je teorija sreće u poljupcima na crno i praksa nemira u svakom napuštenom danu. Priznajem, negiram i tebe i sebe, cijeli jedan život, pola tvoj, pola moj, i Bogu nas za smrt nježno imenujem. Plutamo po svijetu u kojem se ne oprašta ništa, ni moć, ni nemoć. Voli se iz daljine i mrzi iz blizine. Šapćeš sad sama za sebe, za drugu stranu života, pola tvog, pola mog. Uspješni pjesnici poezije i danas su često citirani, od Ujevića pa nadalje. Tako da ne zaboravljamo ih lako ako su ostavili svoj trag. Pa jasno, mislim, ako idemo unatrag, imam jako velikih i jako poznatih imena u hrvatskoj poeziji. Spomenuo ste Ujevića, tu je Šimić, tu je Mihalić, tu je Boris Maruna, tu je Daniel Dragojević, možda jedan od najvećih pjesnika i regije, možda i šire trenutačno, još živ u Zagrebu. Tu su oni nešto mlađi, Anka Žagar, Delimir Rešitski i tako dalje. Od onih najmlađih spomenuo bih možda Dortu Jagić, Anu Brnardić, Tomicu Bajsića, Damira Šodana. Kako bi moj urednik kazao, ne vjerujem ljudima kad mi kažu pišem samo za sebe. Je li Ivan Herceg piše onako baš što on želi? Je li možda razmišlja što bi bilo zanimljivo u mojoj publici? Ne. Mislim da bi to bilo pogrešno kada bi se pisalo i svako ko piše tako da bi se htio svidjeti publici, mislim da to nije dobar put. Dakle, ja pišem ono što ja osjećam da trebam napisati i imam mnogo šta u tome onoga mojega subjektivnoga, ali isto tako i nekakvih općih stvari koje se mogu svesti na neku opću razinu. Ako zagrebemo malo kroz ono što vi pišete, što vas najviše preokupira, da malo uputite i mene i publiku, pa ćemo potražiti vaše knjige.
Pa ne znam, mislim da bi se općenito moglo reći da je moja poezija... Pa mislim da bi se moglo reći da je u najširem smislu ljubavna poezija. E sad, sa različitim odvojcima i krakovima koji idu u svim mogućim smjerovima, ali recimo tako, ljubavna poezija. Da. Ono što je zanimljivo vezano uz poeziju, ljudi kažu, pa dobro, imaš talent, imaš sklonost, dobro ti ide, a ne možeš ti od toga živjeti. Može se, jel tako? U svijetu se može, možda čak i kod nas, ako uđete što kažu. Od poezije teško, pa čak i da pišete i prozu, i poeziju, i kritiku, Jako teško. Nema tu jednostavno, sam sustav nije tako postavljen da biste vi mogli zaraditi na različitim stranama dovoljno za život. Dakle, same države, bilo Bosna i Hercegovina, bilo Hrvatska, bilo Slovenija, prodaja knjiga bi trebala... Nema govora, ali možda nešto... Ne, pa i da pišete, da radite kao književni kritičar, da, ne znam, da radite scenarije po svojim romanima, da idete po knjižnicama i da čitate svoje stihove za honorare, mislim da li to ne bi bilo dovoljno. Naprosto je premalo novca za kulturu koji se izdvaja, a pogotovo za književnost, i onda još na kraju pogotovo za poeziju, tako da je, bojim se da je to nemoguća misija. Za sad. Nadajmo se nekim boljim vremenima. Je li na životu još vaš časopis koji se bavio poezijom? Je, naravno. Dakle, časopis Poezija, koja je jedna grupa pjesnika u Zagrebu pokrenula 2005. godine i dalje izlazi. Dosta dobro stojimo, mislim da je sada već ušao ajmo tako reći, možda i u mainstream. Poznat je ne samo u Hrvatskoj, nego i u regiji. Puno objavljujemo i bosansko-hercegovačke pjesnike, isto tako i iz drugih država, iz bližeg okruženja. Jedino je problem to što izlazimo samo dva put godišnje. Dakle, nedostaje nam taj kontinuitet. Mi smo se nadali da ćemo moći dobiti više novca, da možemo izlaziti barem svaka tri mjeseca, ako ne već svaka dva. Pretpostavljam da materijala vi ipak imate, stvari u nekim drugim stvarima. Naravno da bi bilo materijala, ali nemate dovoljno novca za tiskanje časopisa i naravno za plaćanje svih honorara, od prijevoda, grafike, tiskare i tako dalje. Evo, Ivane, nećemo oduzimati previše vremena. Vrijeme da se vi malo odmorite, čeka vas večeras nastup na poligonu. Hvala na vaše vremenu i što reći nego uživajte u Mostaru. Pretpostavljam da će se domaćin Mirko Božić, a i ostali kolege koji ovo organiziraju, da su se potrudili privući vas i drugim sadržajima, pa ćete nam možda opet malo preko granice. Jesu, potrudili su se i stvarno se jako ugodno osjećam ovdje u Mostaru. I sa domaćim ljudima, čitateljima, publikom, a isto tako i sa ostalim gostima koji su na festivalu u Poligonu.